Dragi slušatelji Radio Marije, dobrodošli u novo izdanje emisije Svjedočanstvo vjeri. Franjevci među svojim pukom, kratka povijest Bosne Srebrne, autora fra Anđelka Baruna. Moje ime je Dražen Janko i vodit ću vas kroz današnju emisiju. Studij franjevačkih bogoslova. Zbog zamršenih političkih, društvenih, gospodarskih uvjeta života u Bosni i izvan nje, filozofsko-teološki studij bogoslova provincije Bosne Srebrne tijekom proteklih 7 stoljeća nailazio je na mnogobrojne teškoće. Sve do kraja 19. stoljeća odvijao se uglavnom iznad Bosne. Za bosanske samostalnosti nemamo podataka kako su se i gdje školovali bogoslovi. Vjerojatno su ih misionari slali svoje matične provincije neko vrijeme u Zadar i u Dubrovnik. Za osmanlijske uprave. Padom Bosne pod Osmanlije školovanje bogoslova postajalo sve teže. Iako se u tom vremenu spominju u slavonskim samostanima Bosne Srebrne učilišta redovnika, sigurno je ipak da se većina školovala izvan provincije. Generalna je kurija reda dopustila 1628. godine da Bosna Srebrna može slati svoje bogoslove na studij u Rim i u druge talijanske samostane. Traženje dopuštenja za studij u Italiji obnavljalo se i dobivalo na više navrata. U Bečkom ratu od 1683. do 1699. godine oslobođene su Ugarska, Slavonija i Dalmacija. Bosna Srebrna u svojim samostanima u tim zemljama otvorila je učilište u Budimu, Šibeniku, Požegi, Slavonskom Brodu, Našicama, Đakovu, Velikoj, Baji i Gradišci. Odjeljenjem Dalmacije 1735. godine i Prekoslavlja 1758. u zasebne provincije Bosna Srebrna ostaje samo teritoriju Bosne i Hercegovine sa tri samostana. Od tada su talijanske provincije besplatno primale bosanske klerike u svoje samostane sve do kraja 18. stoljeća i školovale ih na generalnim učilištima reda. Kada Napoleon pregazio Italiju, samostane upustošio, nije to više bilo moguće. Bosna Srebrna bila je prisiljena tražiti drugo rješenje. Našla ga je u austrijskim zemljama. Car Josip II. Darovao 1785. godine 107.700 forinti za školovanje bosanskih klerika u carskim zemljama. Grof Niski dodao još 12.000 forinti i tako je nastao zakladni fond od čijeg su se kamata školovali bogoslovi. Od tada pa sve do zadnjega desetljeća 19. stoljeća, bosanski se bogoslovi školovaju u carskim zemljama, Austriji, Mađarskoj i Hrvatskoj, a jedan manji dio u Italiji. U Napoleonovim ratovima vrijednost je novca pala, pa se i naklada svetoga Josipa drugoga okrenula u državne dugove. Bosanski su klerici tada raspoređeni na studij po austrijskim samostanima. Budući da tu nije bilo kvalitetnih studija kakvi se željelo, provincija pokušava osnovati sva učilišta u Rimu ili Beču. Pokušaj pak nije uspio. Upravo tada biskup Barišić optužuje bosanske klerike da u austrijskim školama uče krivovjerje i upijaju ih protucrkvenosti. Predlaže da im se dopusti studij u Dalmaciji.
Kongregacija za širenje vjere donijela odluku 1841. godine da se Franjevačkoj bosanskoj mladeži zabranjuje pohađanje škola u austrijskim zemljama i nalaže da studij završava u papinskoj državi. Austrijsko vojno vijeće zabranilo je 1843. godine bosanskim bogoslovima i pristup na austrijsko tlo. Poslije neuspjela pokušaja da se podigne vlastito učilište u papinskoj državi, pokušalo se tražiti rješenje na istoku. Kada ni to nije uspjelo, provincija odlučila studij bogoslova organizirati u Bosni. Osnovala je 1851. godine filozofsko-teološko učilište u Fojnici i u Kraljevoj Sutjesci. Zbog skučenosti prostora to nije moglo biti dugog vijeka. Tražilo se čak i bolje rješenje. Studij u Đakovu. Đakovački biskup ponudio smještaj i školovanje bosanskim bogoslovima u svom sjemeništu Đakovu. Kongregacija je povukla svoj dekret o zabrani studija u austrijskim zemljama. Učinilo je to i austrijsko vojno vijeće. Godine 1853. bosanski bogoslovi dolaze u Đakovo. Strossmayer je podigao 1857. posebnu zgradu dvokratnicu. Austrijskim vlastima bilo je pak u interesu da franjevačke klerike udalje od kulturnog, nacionalnog i političkog utjecaja biskupa Strossmayera, kaže Karamatić. Pod pritiskom austrijske vlasti, Kongregacije za širenje vjere izdala je 1876. godine dekret o premještanju bogoslova iz Đakova u Ostrogon. Ako se to ne učini, provinciji će se zabraniti primiti novake. Studij u Mađarskoj. U Ostrogonu, osim materijalne oskudnice, najavljena je zabrana knjiga i časopisa na hrvatskom jeziku, te da će se i predavanja držati na mađarskom jeziku. Meštar i duhovnik bogoslova u svom zajedničkom pismu izvješćuje provincijala da njima, Mađarima, nije stalo do dobrog vladanja i učenja naše mladeži, već do mađarizacije. Zbog loših uvjeta života i školovanja, 16 je bogoslova 1880. godine napustilo Ostrogon i vratilo se u Bosnu. Ostali su samo meštar, duhovnik i četvorica bogoslova do 1883. godine. U međuvremenu su pronašlo rješenje da se iz Ostrogona bogoslovi premjeste u Pečuh. U Pečuhu su imali posebnu zgradu, svoje odjeljenje i gostoprimstvo. Dobijali su i državne potporu od 5000 forinti. Onima koji su odbjegli iz Ostrogona bilo je zabranjen povratak i školovali su nastavili u bosanskim samostanima. Bogoslovi su se u Pečuhu oduševljavali Starčevićom pravaškom ideologijom, a vlasti su bile posebno osjetljive na pokušaj antimađarskog stava. Nekoliko je bogoslova i dalje studiralo u Italiji i drugim europskim zemljama. Kad su bogoslovi u većem broju počeli napuštati red, provincija odlučila ponovo tražiti rješenje za studij bogoslova u Bosni. Smjestila ih je po bosanskim samostanima prema godištima studija. Studij se odvijao s dosta teškoća. Radi bolje kvalitete studija i odgoja, radilo se na objedinjavanju svih godina na jednome mjestu. Austrija je obećala novčanu pomoć i uvjet za bogoslovi napuštaju nadbiskupijsko sjemenište u Sarajevu. Franjevci su strahovali da će bogoslovu po zagovoru prelaziti u svjetovni kler. Nakon nadbiskupova uvjerenja da ih neće primiti, 11 bogoslova 1897. godine dolazi u samostan na Bistrih i pohađaju nadbiskupovo sjemenište. Strahovanja su se obistila. Devetorca franjevačkih bogoslova prešla su u kandidate za svjetovni kler. Provincija ponovo razmišlja i razmišlja bogoslove po samostanima Bosni. Godine 1904. studij se za sve objedinjuje u Gučoj gori. Već iduće godine svi bogoslovi svih godišta studija prešli su u Livno u samostan na Gorici.
bogoslovija u Sarajevu. Iz Livna 1909. godine studenti i profesori preseljavaju se u Sarajevo u samostana Bistrika. I dalje nekoliko franjevačkih bogoslova bilo na studiji u Beču i Pešti, sve do 1918. godine. Tada svi dolaze u Sarajevo, provincija je napravila novu zgradu teologije u Kovačićima u Sarajevu. U zgradu se uselilo 1942. godine. Franjevačka teologija u Sarajevu uzdignuta je 1944. godine na rang fakulteta za sve franjevačke jugoslavenske provincije. Zgradu su komunističke vlasti oduzele 1947. godine. Teologija ponovo seli na Bistrik. Skučenost prostora primorala ju je da obnovi filijalu Visoko. Provincija kupila zemljište i podigla novu zgradu teologije u Neđarićima, useljena 1968. godine. Dana 8. lipnja 1992. godine zgradu su zauzele postrojne jedinice srpske vojske, a studenti i profesori prisiljeni na izbjeglištvo. Smjestili se u bivšu zgradu Franjevačke gimnazije Svetog Ćirila i Metoda u Samoboru. Zgrada u Neđarićima potpuno je devastirana, opljačkan sav vrijedan namještaj, biblioteka, umjetnine, sve vrijedne stvari profesora i studenata. Provincija je zgradu detaljno renovirala te su 20. ožujka 1997. godine studenti i profesori iz Samobora vratili se u zgradu teologije u Neđarićima. Tu su i danas. Književnost Franjevaca Bosne Srebrne. Početci hrvatske književnosti u Bosni i Hercegovini vezani su isključivo uz Franjevce. Franjevci su zapravo simbol nazočnosti Hrvata katolika u Bosni i Hercegovini tijekom stoljeća. Za osmanlijske vladavine bili su jedini nositelji pismenosti svoga naroda. Njihovi samostani bili su središta ne samo vjerskoga, nego i prosvjetno-kulturnog života. I utemeljitelj bosansko-hercegovačke književnosti bio je Franjevac Matija Divković 1563. 1631. godina. Franjevačka književnost. Franjevačku književnost po sadržaju dijelimo na homiletski spisi. U 17. stoljeću Franjevci prevode, prerađuju i prilagođavaju mentalitetu bosanskom hercegovačkom čovjeka najpoznatija evropska homiletska djela u svrhu katoličke obnove. Homilije su nastavili pisati sve do danas. Poznatije su besjede Divkovića svrhu evangelizacije nedjenskih priko svega godišta. Matija Divković privodi Gande nauku kršćanskoga u tri sveska. Jeronima Filipovića, Nedjeljnik dvostruk i Svjetnjak. Filipa Lastrića, Hrvatske pučke pripovijetki u tri sveska i Marijana Jakovljevića. Zatim, katekizam i njegovi radovi. U prodineskoj obnovi crkve Franjevci su prevodili, prerađivali i tiskali najpoznatija europska katehetska djela. Od 19. stoljeća pišu i tiskaju i vlastite katekizme, od kojih se ističu Dila bogoslovske kreposti i Nauk kršćanskog, Pragrge Jelića i Istomenje stvari pribirski i nauka kršćanskoga od Frantuna Augustina Miletića. Treća vrsta su poezije. Od 18. stoljeća Franjevci se izražavaju u formi stiha. Na hrvatskom i latinskom jeziku pišu rodoljubne, bogoljubne i duhovne pjesme u čast blažne djevice Marije Svjetaca, državnih i crkvenih dostojanstvenika. Vice Vicić piše i komponira crkvene pjesme. Lovro Šitović
napisao je prvo nabožno djelo u hrvatskoj književnosti koje je u cijelosti pisano u stihovima. Pod nazivom Pisna od pakla. Jezik kojim piše naziva se hrvatskim. Zatim piše Blaži Jozić, pišao je Ide, Eleide i druge prigodne propovjetke na latinskom jeziku. Ambroz Matić pisao je Isitionar. Ivan Frano Jukić, bosansko-hercegovačke narodne pjesme iliti Jukićke. Martin Nedić, Život pra Marijana Šunjića. Zatim Grgo Martić piše epske pjesme Osvetnici i Posvetnice. Augustin Čić, zbirke pjesama Proljetni stihovi iz Vladara u Soču. Josip Markošić, Krvavi Behari. Ljubo Hrgić, Molitva pred odlazak. I Latislav Šišić, Kruh za putovanje, pjesme i druge. Četvrta vrsta su ljetopisi. Od 17. stoljeća do danas Franjevci pišu ljetopise. U njima su ustavno bilježe događaje vezane za pojedine samostane, provinciju, Bosnu i šire. U ljetopisima su zabilježena i sva najvažnija društvena zbivanja. Danas franjevački ljetopisi prepoznati su ne samo kao važna historiografska i dokumentarna građa, nego i kao specifičan oblik književnog stvaralaštva, veli Ivan Lovrinović. Poznati ljetopisi: Marko iz Vasilja Polja, ljetopis; Andrija Šipranić, Tabula od ministra i Kaputula; Bernardić Nagovanj, Nocija provincija Bosna Argentana; Nikola Lašvanin, također ljetopis; Bono Benić, ljetopis Sutješkog samostana; Marijan Bogdanović, ljetopis Kreševskog samostana; Mato Križičević, Ebidaurum, priručnik sa praktičnim uputama; Ivan Mirčeta, Kronologija Bistrio Leđa; Jako Baltić, godišnjak od događaja crkveni svjetski vremena u Bosni; Ljubo Lucić, Sarajevski dnevnik između neba i granata; te Josip Markušić, Ratne zabilješke 41. 45. godina. Peta vrsta su lijepa književnost. U 19. i 20. stoljeću Franjevci pišu i putopise, memoare, novele, feljtone i romane. Jukićevi putopisi imaju posebnu književnu i povjesničku važnost. Po njima se ubraja u sam vrh poznati stvaralaštva na tlu Bosne i Hercegovine. Među piscima lijepe književnosti ističu se Grgo Martić, Eugen Matić, Ljubo Hrgić, Ladislav Šifić i drugi. Šesti po redu su znanstveni radovi. Plod znanstvenog rada bila su filozofsko-teološka djela. Juraj Dragišić, rođen je u Srebrenici 1445. godine. Poslije pada Bosne pod Osmanlije napustio je Bosnu Srebrenu i prešao u Italiju konventualcima. Stekao je maksimum naobrazbe u ono vrijeme. Uvršten je među najučenije filozofsko-teološke pisce svoga vremena na latinskom jeziku. Najpoznatije mu je djelo De natura lecontisa spiritum quasto angelo vocanum iz 1499. godine. Povijesna djela. Vrijedna teološka djela pisali su i Franjevci u Bosni u razdoblju potridenske obnove crkve. O njima će biti govora sljedeći put. U 18. stoljeću ističe se i biskup fra Marko Dobretić sa svojim priručnikom Moralke, kratko skupljene čudorečke iliti moralne bogoslovice iz 1782. godine. Ignacije Strukić napisao je Put k savršenosti kršćanskoj 1895. Lovro Miletić, Liber Spacierum 1908. Filozofska djela Bonifacija Badrova objavljena su sabrana djela 99. na 1686 strana. Brojna su teološka djela Augustina Augustinovića i Luke Markešića. Privrženo suvremenoj Bosni svojim radovima naglašavao Petar Anđelović. Među leksigrafska djela posebno se ističu fra Marijan Šunjić sa svojim dijelom
de ratio derebisporum severa orpondia iz 1853. godine. Prvo povijesno djelo napisao je Blaž Zalkanin, bosanski vikar od 1402. do 1429. pod naslovom Gesta Vinatorum Bosnija. Pisuje rad svojih prethodnika i nasljednika do 1440. godine. Od 18. stoljeća Franjevci počinju pisati stručne povijesne radove. Ivan Štrazmeranin napisao je povijest provincije Bosne i Srebrne 1730. Tiskao je dvojezično u Zagrebu 1993. na latinskom i hrvatskom jeziku. Filip Lastrić napisao je pregled starina bosanske provincije 1765. i postao utemeljitelj povjesničke znanosti u Bosni i Hercegovini. Posebno mjesto pripada Jukiću, koji je prvi u Bosni i Hercegovini napisao zemljopis i povjesnica Bosne 1850. te brojne druge radove. Antun Knežević ostavio je vrijedna djela povijesno-etnološkog sadržaja. Mijo Veljcaneć Batinić ujedinio je djelovanje Franjevaca Bosni i Hercegovini za prvi 6 vijekova u 3 djela. Ignacije Strukić tiskao je povijesne crce Kreševa i Franjevačkog samostana 1899. godine. Po svojim povijesnim radovima posebice se ističu Julijan Jelenić, koji je objavio Kultura i bosanski Franjevci 1912. i 1915. i Povijest Hristove crkve u dva toma 1921. i 1924. te mnogobrojne druge vrijedne radove. Leonardo Čuturić tiskao je popularno djelo Franjevci među hrvatskim pukom kroz 7 stoljeća 1926. Vrijedne su i doktorske disertacije bosanskih Franjevaca o povijesti Bosni, a posebice Franjevaca o njoj. Takve su Uspostava redovite crkvene hijerarhije u Bosni i Hercegovini 1881. godine, tiskana 1935. od Berislava Gavranovića, Prvi ilir Bosne fra Martin Nedić 1940. Rastislava Drljića, Apostolski vikarijat u Bosni 1961. od Bone Vrdoljaka i drugi. Neumorni istražitelji franjevačke prošlosti u Bosni bio Ignacije Gavran. Između ostalog napisao je Lucerna Lucernus 1978. i Suputnici bosanske povijesti 90. godine. Među mnogobrojnim povjesničarima treba i istaći Andriju Zirduma, koji se ističe sa Filip Lastrić Očevac, njegova disertacija 82. i Povijest kršćanstva u Bosni i Hercegovini 2007. godine. Brojni su i zapaženi živući spisatelji Bosne i Srebrne, koje u ovom kratkom prikazu nećemo spomenuti. Dragi slušatelji Radio Marije, danas ste imali priliku slušati emisiju Svjedočanstvo vjere Franjevci među svojim pukom, kratka povijest Bosne Srebrne fra Anđelka Baruna. Ostanite i dalje na valovima Radio Marije. S vama je danas bio Dražen Janko i pozdravljam vas franjevački pozdravom, mir i dobro.